Alma Mašić, direktorica inicijative Mladi za ljudska prava u Bosni i Hercegovini. Pa ja bi možda rekla četvrti razred osnovne i prva ekskurzija u Zemaljski muzej. I sjećam se, moja prva asocijacija je zbirka leptira, etnološka soba i sva zbirka minerala i ruda i naravno Hagada. Pa vjerovatno u to vrijeme kad smo mi bili klinci, kad smo dolazili u muzej, mi smo to gledali samo onako kao nešto, zbir stvari koje opisuju šta su naša bogatstva u Bosni i Hercegovini. Međutim, kako je vrijeme prolazilo i moja svijest se razvijala, vjerovatno sam tek sada više nego ikada svjesna da je to zaista cijelo naše kulturno, historijsko, nacionalno nasljeđe i da je to jedno neizmjerno bogatstvo koje mi posjedujemo ovdje u Bosni i Hercegovini. Pa pretpostavljam da pogledavši ovu izložbu fotografija Zijada Gafića o radnicima, uposlenicima i uposlenicama Zemaljskog muzeja i zaista ono nadljudske borbe privrženosti i mogućnostima da se na neki način održi ovaj muzej. Vjerujem da svi ljudi koji su u muzeju se tako borili i toliko bili privrženi tom muzeju su svakako naši heroji i heroine svakodnevnice. I da vjerujem da i kroz ovu akciju mi je drago što su se na neki način malo vrata otvorila Zemaljskog muzeja, ne samo da ljude podsjeti ponovo na naše nacionalno nasljeđe i blago, nego da se i upoznaju sa situacijom u kojem su uposlenici i uposlenice Zemaljskog muzeja. I nadam se da će to zaista potaknuti širu javnu zajednicu. Naravno, znamo da sve zavisi od političara i njihovih glavnih odluka, ali i da šira javna zajednica se angažuje, doprinese na bilo koji način, jer evo u ovom momentu mi smo sada doveli preko 100 mladih ljudi iz Bosne i Hercegovine i vjerujem da je ovo njima prvi put u životu da ulazi na vrata Zemaljskog muzeja i da će ovo što vide ovdje djelomično ih barem dotaći, potaknuti na to razmišljanje i razviti njihove stavove kakav je odnos prema našem nacionalnom kulturnom nasljeđu. Koliko vidim, do sada vrlo su rezultati pozitivni, da se ljudi masovno prijavljuju i odazivaju na dežure za muzej i vjerujem da će i to djelimično doprinijeti upravo tome, razvoju svijesti, da mi ne trebamo samo sjediti i čekati da nam neko nešto riješi, nego da zaista mi možemo pogurati stvari odozdo i natjerati ljude da upravo nešto riješe. I tu apsolutno ova akcija za muzej je vrlo slična misiji inicijative Mladi za ljudska prava u Bosni i Hercegovini, jer mi na taj način isto neformalno edukujemo mlade ljude da budu aktivni, da budu svjesni građani i građanke i da sami poduzimaju neke korake, iniciraju stvari za svoju bolju i perspektivniju budućnost. Istorija nikad nije počela od vas. I ono što vas sada čini da ste na vlasti, vas također čini izuzetno odgovornim za ono što ste naslijedili i da na taj način i trebate biti odgovorni i brinuti se ponovo o ovom neprocjenjivom nasljeđu koje je zaista jedno od najvećih bogatstava u Bosni i Hercegovini koje sad imamo. Vjerujem da na ovome ne treba stati. Svi nešto sada željno očekujemo taj septembar i da vidimo kakva će biti konačna odluka vlastodržaca, da li će otvoriti ili ne muzej. Međutim, vjerujem da tu nije kraj niti problemima, niti je to ono rješenje, nego je to sada samo novi početak. I zaista vjerujem i želim da i dalje svi građani i građanke kao i do sada budu istrajni da na ovaj način, dolascima, posjetama u muzej, možda u nekoj drugoj formi, možda treba poslije, ne znam,
pomoći nešto, ne znam, zajedničko očišćenje, bilo kakve stvari gdje se uključuju i građani i građanke, na taj način održavati pritisak na političare da ne opet tu ne ispadnu neke propagandne kampanje, da se, znači, muzej otvori, ne do Bog, na jedan mjesec i to se tako pompezno sve završi slikanjem u novinama i da se ponovo taj problem stavi negdje na marginu. Jednostavno, konstantnim pritiscima održavati ovo pitanje na površini i na taj način istovremeno rješavati sve te probleme i nalaziti rješenja i onog momenta kad se muzej zaista otvori. Alma Mašić, ja sam muzej.